Lijepo i ugodno vrijeme pridonijelo je da 7. tradicionalna biciklijada općine Gačin prođe u najboljem redu. Nije to bila samo klasična vožnja, već su organizatori na cilju pripremili zanimljiv, zabavni, odnosno sportski program i razna biciklistička natjecanja s prigodnim nagradama. Sigurno da evo malo ćemo proći kroz našu općinu, da će malo vidjeti i naša sela kako izgledaju, a naravno da ćemo biti na svetištu našem, izuzetno nam je drago, evo da ćemo jednom lijepom dostojanstvenom ponašanju biti na svetištu, naravno da će nam se poslije 12 pridružiti svećenici da se druže s nama, ali kažem i tamo ima opet takmičarski dio kako za mlađe tako i za starije, interesantno bude i svi koji dođu jednom na biciklijadu u Garčin da ponove, vidite da ima dosta i ovi stariji, da im se sviđa od različitih tih sportskih takmičenja koja smo mi pripremili, bude im interesantno i lijepo, tako da je nama drago da oni dođu, a oni ponesu lijepe uspomene sa ove naše biciklijade. Za razna biciklistička natjecanja zadužen je Krunoslav Perković iz Sapca, koji redovito i svakodnevno pravi kilometre po cijeloj općini Garčin, ali i šire. Svake godine organiziramo, svake godine nas bude sve više. Potičemo mlade da se bave sportom i vidit ćete, to nije samo biciklijada, to je cjelokupni program igre, događaj jedan u prirodi za cijele obitelji, prekrasno nešto. Kratka je ruta 10 km, ništa strašno i najmlađi nam mogu odvesti. Evo, ovo je njemu prva biciklijada, hoćeš moći odvoziti? Ne znam. Ma moće, on je dobar. Raduje što je na 7. biciklijadi općine Garčin među 170 sudionika bilo jako puno mladih, dok su oni najmlađi bili u pratnji svojih roditelja, poput blizanaca Ivana i Karla Bjondića, koji još nemaju 3 godine. Svoju 4. biciklijadu odvezla je i Doris Matošević iz Bitskog sela, koja je prvi put nastupila kada je imala 8 godina. Pa bilo je dosta lijepo kad sam prvi put saznala da imamo biciklijadu, bilo mi je baš drago zato što svi mi ovi koji dođu recikliraju okoliš tim od zaštite i to sve da ima više prirode u svijetu i baš je to lijepo jer ne štete okoliš sa tim plinovima neštetnim. Da, pa imamo, ako nemamo idemo na igralište pa malo i u šumu pođem sa svojim ujkom. Ova biciklijada imala je i međunarodni karakter budući je na njoj nastupila volonterka iz Španjolske Marina Saavedra iz Madrida. Ne vozim bicikl svakodnevno, ali me ovdje doveo prijatelj Slaven koji mi je posudio bicikl te obilazimo različita mjesta. To je dobar način kako bi izišli iz rutine. Vozimo najčešće vikendom, pa smo tako i ovdje došli biciklom iz Slavonskog Broda. U ovom periodu se u cijeloj županiji organiziraju razne biciklijade, pa je tako nedavno održana u općini Orjevac, dok je HVIDRA imala i svoju do Sibinja i nazad. Naravno da ovakve događaje ne propušta Adolf Škrpan, koji u HVIDRA-i vodi sportska natjecanja. Širi se pogotovo sad HVIDRA što se uključila sa biciklom da se ne zaboravi. Znači, obilazimo općine do 20-25 km da mogu i mala djeca voziti. I to gdje su podignuti spomenici poginulim braniteljima. I odmah širimo istinu u Domovinskom ratu i edukacijski cikloturizam. Evo sad nam dolazi 36. i 108. ide dalje. Tu očekujemo preko 200 biciklista, općina Počkalja nam je krasan domaćin sa hranom, sa pićem, prekrasno bude. Sve pozivamo, znači svi da dođu, da se odazovu što većem broju i to je to. Među najstarijim sudionicima na ovoj biciklijadi bili su Josip Mendelski iz Sapca i Brođanin Ivica Lanc. To mi je zbog zdravlja najviše. Iskreno imam Parkinson. I kako sam krenio, još neki problema od kralježnice, oštećenja živaca, slabe, potepio sam se. Ali kako sam krenio, jednostavno sam se trgao, digao se. Ja ne znam, kad se nešto naradi, malo teže. Kad kažem svojima dedijama da se odmori na biciklu, kaže ti si lud. Ali ja kad se naprašim jedno 50 km, dođem kući, otuširam se, ko ptica. Pa da, naravno, svaki dan to se mora odraditi. I svaki dan trebali smo jučer ići na brevet u Lipik, a zbog nevremena i loše situacije nismo išli. A danas smo evo tu došli ovu tradicionalnu biciklijadu u Garčinu da je uveličamo mountain bike kojima idem te biciklijade i s kojima se bavim tak do 100 km sa ovim mountain bikeom, kao i ti što imaš. Biciklijada općine Garčin krenula je ispred središnjeg mjesnog trga sa ciljem na izletištu Grabovac. Dionica je bila dužine 10 km, te se išlo na Selnu i Trnjane, pa preko Klokočevika za Grabovac. Kako bi svim sudionicima olakšao vožnju, pobrinuo se Ivica Garačić, koji im je u Klokočeviku osigurao okrijepu.
uvijek sam bio za akcije koje kakve, a ja sam i za ovu. I vjerojatno i da ćemo se vidjeti ponovo dole kod Grabovca, jer ja volim ići na te koje kakve zabave. Inače smo u pjevačkoj skupini, imamo našu primjerice ovoga rakije vina. I trešanja sam sad pripremio, malo sam štapića i kolača i tako. Tako. Meni je drago da se da stanu. Eto, najde nije oko stotinjak i najde sigurno svaki puta, ali ja uvijek to prijedim da i ostane uvijek. Na cilju u Grabovcu održana su razna natjecanja, poput spretnosti vožnje, karike na marike, bacanje bicikla u dalj, a posebno zanimljiva bila je alka na biciklu. U njoj je pobjedio s dva pogođena u sridu Adolf Škrpanen.